mi bismo voljeli da se kolegica Burić ispričala i kolegici Peović. To bi obuhvatilo ukupnu kulturu međusobnog komuniciranja, neovisno o tome što ni kolegica Peović nije imala blag jezik u nekim ranijim polemikama sa kolegama i kolegicama iz HDZ-a. Ali negdje se mora stati. I u tom smislu ovo vidimo kao moguću priliku da se stane i da se nađe mjera u kojoj se iz polemike i polemičkog žara neće preći u sferu žara uvreda, a pogotovo ne mržnje.